sanjam jednostavno da sam u ratnim tim djelovanjima, ja nosim oružje, ja sam u uniformi, ne znam, ili njega vidim, pa daj sakri se, vidjet ćete četnici, ubit ćete, že oni mene ne vide. Normalno, duh je, nema, to ga samo ja vidim. Josip i Mirjana Tonković posljednji put su se vidjeli u rujnu 1991. Josip se priključio obrani Hrvatske, a Mirjana odlazi u progonstvo s dvoje djece. On nije iz grada htio izaći i otići kući dok nije se negdje prijavio da ide u obranu. To je bilo, disali su svi za jednoga, svi su se uključili iz ulice, iz grada, koje god bio i zdrav i mogao sa jednim žarom braniti svoj grad. Prve vijesti o Josipu Mirjana sazna od njegovog tetka. Da je naišao na grupu četnika, u stvari Martićevaca, na koju je on bacio jednu bombu od koje je jedan poginuo, jedan je ranjen, a treći je njega pokosio. I on ostaje sa tom drugom bombom u ruci. I tako je, znači, da li je ubijen, razne su bile informacije da je ubijen, da nije, da je iskrvario, to sad isto kako je, to ne znamo. Tijelo je ostalo, znači, ležati. Neke informacije su do 15 dana. U par navrata je paljeno tijelo, gdje su, znači, ostaci koji su ostali bagerom pokupljeni i odvezeni u nepoznatom pravcu. Nekoliko dana prije napuštanja Petrinje, Mirjana proživljava jedan traumatičan događaj. Četnici u pratnji tenkova ulaze u tvornicu Gavrilović, gdje ona radi, traže branitelje. Četnik hoda sa automatom između nas i zaustavi se ispred mene. Kroz tada, kroz glavu mi samo prolazi misao. Ja uopće ne znam kako sam uspjela misliti u tom trenutku. Sad će me pitati gdje mi je muž, ja mu neću htjeti reći i ubit će me, neću vidjeti više svoju djecu. U tom momentu meni pozli i samo čujem njegov glas, vodi je van. Kaže nekakav, izađe isto van. Kaže, treba i sve pobit, otvaraj ta vrata i tjeraj to pod tenkove. Kaže, mi vas štitimo, šta bi vi htjeli, vaši pucaju po vama kao. I tu je krenuo istjecat amonijak, izvode nas iz tvornice, tjeraju prema kasarni. Mi se ipak uspijemo izdvojiti, krenuli smo prema gradu, grupica, možda desetak nas, ali ne znaš kud ćeš. Mirjanin prognanički put pun je gorčine. Više im je bio teret odrastati kao djeca nestalog hrvatskog branitelja, nego ponosi i da kažu moj tata je dao život da bi svima bilo, da bi meni bilo bolje, da bi drugima bilo bolje. Nego je bilo, jednom se sjećam kćeri kad je došla iz škole i pitala je, mama, jesmo mi stvarno tako jako bogati? Ja kažem, pa kako to misliš? Pa svi meni kažu, zato što tate nemam, da smo mi onda bogati. Nije završio taj proces žalovanja, proces da ti znaš, riješio si pa tamo, pa ideš na groblje, pa nosiš
svijeće, cvijeće, to se je događalo, ja odem kod spomenika pa pričam tamo spomeniku, a moja kćer kad je bila manje rekla, mama, pa daj šuti, šta će ljudi kao misliti, ja tu pričam. Ja kažem, pa pričam s tvojim tatom. Obitelji nestalih u Domovinskom ratu se već 25 godina nose sa tugom i boli. Potresne i emotivne priče pratite svake nedjelje u 11.15 sati na portalu YouTube kanalu 24 sata.